skupili u ovako velikom broju na otvaranju dana Matije Petra Katanića u Valpovu. Prije svega, htio bi čestitati našim akademicima koji su imali jednu hodočašću iz Zagreba, putovali su vlakom 5 sati bez klime, premoreni, izmoreni, dehidrirani, ali još uvijek orni za predavanje. Pozdrav, veliki jedan pljesak molim za akademika Josipa Bratolića. Našeg akademika, profesora starijih književnosti, bivši dekana Filozofskog fakulteta, godišnjeg predsjednika Matice Hrvatske, mogli bi nabrajati danima sve njegove znanstvene radove. Ovo je malo drugačije otvaranje, znači neće biti nikakvog službenog protokola, nego ćemo riječ dati struci. Upravo akademik Josip Bratović će sa svojim predavanjem otvoriti dane Matije Petra Katanića, a kasnije ćemo ići sa ovim zahvalama, pozdravima. Molim vas, evo, možemo krenuti na predavanje. Želim vam jedno ugodno putovanje sa akademikom Bratovićem. Hvala. Hvala svima koji ste došli na ovo predavanje kao počast na onome zbog koga je sad napravljeno, a to je Katančić i njegov rad. Književni, znanstveni, društveni, politički i sve ono što je on zapravo za svoga života učinio. To nije malo. Reći ću šta se tako napisao o njemu kao čovjeku, kao književniku i slično. Šta je sve ovo bilo? Matija Petar Katančić od 1750. godine do 1825. Posljednji je veliki književnik preporodnog razdoblja. Kao da u sebi sjedinjuje sve vrline i zablude prošlosti, ali isto tako najavljuje sve ono što će nakon njega doći. Pisac je latinskih i hrvatskih stihova, učenja koji je na polju arheologije i numizmatike, značenjem i slavom prešao granice svoje domovine. Preveo je, ali nije uspio izdati temeljnu knjigu evropske i kršćanske civilizacije, Sveto pismo. Slično, kao i njegov prethodnik 2 stoljeća prije, Bartol Kašić. U svojim hrvatskim dijelima i raspravama o hrvatskoj poeziji povezao je književnost koja je pisana u Hrvatskoj, Dalmaciji i Bosni s onom koja se stvarala u Slavoniji. Te tako jasno ukazao da je ono što se stvara na istom jeziku, isto, postojano, trajno, zabilježeno. Ali isto tako kad se stvara na latinskom jeziku, je tada bio zajednički jezik cjelokupne evropske civilizacije, to, a kada piše Hrvat, to je također hrvatski tekst. Svojom idejom o autohtonosti Hrvata u Panoniji s ilirskim imenom pomogao je Ilircima da njihov pokret i stvarno ujedini u jeziku, nacionalnoj ideji i pismu, odnosno pravopisu, slopisu, cjelokupni hrvatski narod. A to nije malo. Kad smo već ovdje, pročitat ću ono što je zapisao ovako na latinskom jeziku. Naši su ljetopisi prije 200 godina, to piše 1806-1807 godine, spominju turski dobije sjekao je palio sve, kada je Valpovo naše čuvao Petar Perenji, barbarske rulje su lom na naš oborili grad. Paladin odsutan bješe, kad oružje tresnu i djesnu dušmana nakruti roj, ne znaš
Kudli ćete štaviti, utvrđi nek sama je ostala žena Petrova. Času u tom šakala lika je s njom. Turčin potvrđali kućne i barut zavalivši, kugle basakom tita na grad za praska Valkovo tad. Ljestve prislonivši zidu, da po njima verat se počnu skaču od ozgo. Plaču i plać se širi njihov gdje mač udara. Što li će Petrova žena? Sad svladati mora svoje već po naravi strah. Momci na oružje, glas djeci se začuju, a u boj se baci sokoleći borce. Nije to žena, već muž. Turke što obrasa, tako 3 mjeseca staro, se dugo junakinja naša. Tako se priča, a mi stalno to je napisano onda kad su se te žene trebale izboriti za određenu ravnopravnost. Ali takve mare niko nije tako pisao kao on, koja je 3 mjeseca čuvala grad zajedno sa žakom svojeg vojnika. Neko vidite na čas. Ovo čitam upravo ovdje u Valkovu, da se vidi koliko je on doista korijenima vezan i za ovaj grad, ali i za cijelu situaciju koja je tada bila. On je posljednji pisac koji je zapravo iz starogradske književnosti proizašao, pisao, čitao druge tekstove i upozoravao na jedan jezik koji bi trebao biti za sve Hrvate. On ga je nazvao ilirski. I interesantno, u tom jeziku je i ostavio u rukopisu svoje svetopismo, nego svetopismo tako ga je nazvao. Kasnije ga je njemu subrat i dao tiskati slično. Za razliku od tadašnje upotrebe gdje se rogato je koristilo za dakle, tekst je pisan ikavicom, mada njegov govor nije ikavski. Upravo je to zato podredimo u liturgijskom smislu knjigi koje će nastati kroz cijelu 19. stoljeće. Liturgijske i paraliturgijske knjige, zahvaljujući Svetom pismu Katančićevu, bile su tiskane i govorene u Velikom tjednu za Božić i slično u ikavici. Tek 1925. godine te knjige su onda prihvatile opći i ekranski izgovor i u liturgijske tekstove. Ali ono što je pisano i u Sinju i drugdje, uglavnom bilo pisano i ekavicom i ljudi su, koji su znali tekstove napamet, i dalje pjesme pjevali ikavicom. To sam ja u sve vrijeme snašao na sve to je dosta, ali zapravo ikavicom se i u Bojzeti u Svetom Petru čitalo jer su tekstove znali napamet. To je samo ono što možda treba reći, o čemu je on povezao cijeli taj sustav svoga razmišljenja. On je pjesnik i hrvatskih i latinskih stihova. Latinski stihovi bili doista majstor u tom smislu da je to doista vrhunac, posljednji veliki pjesnik latinske poezije i upravo on, ali on je isto tako i znanstvenik koji je najvažniji svoja djela napisao na latinskom jeziku. Prvenstveno arheologiji, o numizmatici i tekstovi su izlazili i poslije njegove smrti u nekoliko izdanja. Interesantno je da je među prvima kod nas upotrebio u latinskom tekstu i riječ tehnologija. Možda je i neko drugi prije, ali on je izmislio upravo za svoje potrebe, za ono što je bilo njemu potrebno za opisivanje narodnog života u smatrao je da jezikom i tekstom, osobito Svetoga pisma, i hrvatska i Slavonija
i Dalmacija i Bosna i Hercegovina preuzeli krvicu od bosanskih vladara, zapravo može prihvatiti takav izgovor, jer ovdje u tekstu kaže da je izgovora bosanskoga, a jezik je ili slavno ili ilirski. Slaven, za njega je slava. U tom smislu je zapravo i u nekom smislu onaj koji je upućivo i dalje i druge da prihvate ilirski jezik, ali isto tako i slavenski kao nešto što je vrlo važno za taj njegov pothvat. Jedno od najvažnijih dijela za koje su naši literarni historici i koji su se bavili tim tekstom Biblije, koje su napisali, obično su rekli, tvrdili da to djelo nije naišlo na veliki odjek. To jest, već je bilo vrijeme kad taj jezik nije nekako bio nije izlačen iz upotrebe nakon hrvatskog vladnog prekoga ili svog pokreta. Međutim, mi koji smo istraživali njegove tekste, koji smo došli do primjera njegove knjige u različitim samostanima na cijelom našem području, vidimo da su ljudi s neizmjernom radošću dočekali tu knjigu, Svetopismo Novog Starog i Novog Zavjeta, 6 velikih knjiga, štampano u Budimskoj tiskari, uvezano među vrlo čvrstu kožu, da bude pristupačno i da bude pristupačno prvenstveno svećenicima, zato i da bude latinski tekst. A mnogi od tih svećenika su ovako napisani s čežnjom, sam očekivao ovu knjigu koja mi otvara riječi Svetoga pisma na mome jeziku. I ja imam jedan primjerak sa sličnim tim natpisom koji je bio nekih dugo kupljena knjiga 1832. godine i iz ruke u ruku je prelazila i svaki koji je tu knjigu imao zapisao da je i on tu knjigu kupio za toliko i toliko jer mu je ona služila zapravo kao riječ Božja. To znači da je taj njegov tekst doista ušao u temelje naše duhovnosti. Ne kako filolozi misle i kako povjesničari misle, nego upravo onako kako je on to želio. Šta se htjelo reći? Htjelo se naime tada reći da je Svetopismo, koje je izašlo Svetopismo Novog Zavjeta, 1847. Luka Stepanovića Karadžića i kasnije Svetopismo Starog Zavjeta Daničića, da je na neki način istisnulo ovu knjigu. Međutim, zapravo ima, kako potvrdio arhivski podaci, to nije bilo tako. Zašto? Zapravo, Svetopismo na ćiriličkom tekstu, na ćiriličkom pismu, bilo je zapravo, kod nas su pretežno su intelektualci pročitali, ali ono nije moglo preći u Srbiju, jer je Vuk Stepanović Karadžić oženio se za Katrokidu, gdje rekao da će djecu krstiti u katoličkoj crkvi i samim time su ga shvatili da je on zapravo neke vrste grkokatolik. I njegove knjige doista u Srbiji nisu tiskane još dugo vremena. Ali su se tiskane u Budimpešti. To je sudbina jedne knjige. Jedna koja je dobra, jedna je dobra Daničićeva, ali ovo pokazuje dubinu hrvatske filologije, ali isto tako oslonjenost na latinski tekst Vulgate. A Vulgata je prijevod koji se prepisuje, koji je napravio Sveti Jeronim. A Sveti Jeronim je zapravo prgašao onaj koji je izmislio glagoljicu. Dakle, glagoljicu su prepisivali Svetom Jeronimu, pa je već samim time ta priča o glagoljici Svetom Jeronimu i Svetom pismu u nekom smislu bila u svijestima naših glagoljaša i zato su na takav način prihvatili i Katančićev prijevod Svetog pisma Staroga i Novoga Zavjeta. Uostalom,
nešto slično se dogodilo i sa jednim prijevodom kasnije, kad je jedan profesor teologije, veliki filolog, veliki latinist, izdao svetopismo u Beču, svetopismo također, taj tekst je ušao u narod, nije mogao ući u narod u onom obliku u kojem ulaze knjige koje ljudi naprosto prihvaćaju lako zbog jezika, a i zbog nekakve naučenosti na osnovni tekst. U tome je značenje doista Mateja Petra Katančića u smislu našega jezika, u smislu temelja koje je on postavio. Završio je razdoblje, bogato razdoblje, jer u svojim tekstovima spominje pisce u koje se ugledao. To su pisci i hrvatski protestanti 16. stoljeća, to je čak i jedan slovenski protestant Juraj Dalmatin. To su pisci i iz Bosne i slično, a to su njemu služili kao poticaj da svoj jezik na neki način proširi i da on bude razumljiv cjelokupnom hrvatskom narodu. To je ono što su Ilirci kasnije prihvatili, ali oni su već imali predložak kakav jezik treba biti i kakav slovopis treba biti, i ono što će ujediniti cijeli hrvatski narod u tome. U čemu je još njegov značaj? Značaj je u tome što je kao arheolog koji je prvenstveno čitao arheološke tekste svojih prethodnika, utvrdio sve što se događalo na ovim prostorima iz vremena kad postoje takvi pisani dokumenti, prvenstveno latinski i grčki. On nije mogao biti arheolog kao što su danas, nije mogao kopati, u ono vrijeme se to nije radilo, ali zapravo gledajući tloce što su ostali različitih crkava, ali isto tako i građevina koje su ostale od prije, zapravo povijest Slavonije, posebno područja oko Vankova je slično, utvrdio, opisao i dao zapravo u nekom smislu temelji za kasnije arheološka istraživanja koja ga nisu demantirala. U osnovu i sadašnja velika arheološka istraživanja koja često puta budu posvećuju se ljudima, pokazuju da je ovdje zapravo jedan od prvih početaka one civilizacije koje smo mi i naslijedili u gradnji, u iskorištavanju vode, u iskorištavanju svega onoga što priroda je ovdje dala, upravo zbog toga što je na temelju vode, putova i slično tog prostornih vode. O putovanjima mislimo na ceste, putove i slično. Ali osnovni put bila je rijeka. Prvenstveno putno, ali isto tako i sama Posavina i slično, jer je to bio najlakši put prema Crnom moru i prema zapravo ostatku cijeloga svijeta kakav se onda ukazilo, a to nije bilo daleko, to je bilo zapravo dakle prije sredine 19. stoljeća. Putove je trebalo tek izgraditi, trebalo je zapravo osigurati da razvojnici ne traže zasjede, a vode se svako boji i samo onaj koji zna vodene smjerove može doći na sigurno. Očito je to kada će znao i u tom smislu je i istraživo te vodene putove prema Evropi i još od predhistorije dalje. Kako je pisao? Pisao je onako kao što je čuo od ljudi koji su s njim razgovarali. Kad je sa drugim suradnicima pokušao nekako demokratizirati književnost i na latinskom i na hrvatskom jeziku, bio je zaključen u Line, nije smio izlaziti 20 godina iz svoga samostana,
ali unatoč tome, on je se tada dao na najveći svoj pogled Svetoga pisma. Jedna od njegovih velikih tekstova u korist narodnih pjesmi i slično bio je odgovor Matija Turekoviću na njegov tekst Satir Pokola sudi. Reković je napisao svoga satira, u kome kudi i govori protiv narodnih običaja i posebno narodnih pjesama, da se tamo zabavlja, da ima svega i svašta, a onda je Katančić napisao jednu pjesmu Satir od kola sudi. Pan svirala mu jednoć za plovit od Teba za potočne, sestre skupi na gori Fruškoj kod Srima ponosno u Korinte, veli svetac valja cinta današnji proslavi i staro poigra po načinu znate. Ja moje pisme dado kod Valkova Jurve Folaru, kod Sokolovca pivat naučit na staru Kozari, to je daleko pastirima, ali i kozarima da nauče ono što je on, taj satir, njima dao napismeno. Amo se Teba našeg slavimo, naše bitke na pete, to reče, a šušti luk, tu šume šušte potajne, mnoštvo leti nimfa, u dolu jasta starinskog gradkola, kuša fan, a sestre pogađa ih u tance, to jeste na kraju pjesme koje je on započeo, koje je dao satir, ne ove Rejkoviće, nego Katančiće, zato su sve skupili ligne na pjevu po starinsku, jer ono kako on gleda, to je ta tehnologija, to je ono što nas njezino najslavnije razdoblje, ovo i što nam nosi zapravo i na napismu, ali isto tako na našem hrvatskom jeziku, što je daleko slavno i linično jeziku. U čemu je takve značenje Matije Petra Katančića? Povezao je i jezikom i sadržajima stare pise Hrvatske. Ne spominje da Duše Bogovića ili Budični bio tada Štampar, ali sve dalmatinske pise, pa ako će slično, ne samo da je znao, nego ih je znao i citirati, znao ih je analizirati. Ali isto tako i kajkavske pise koje su tada živjeli na području koja se zove Slovinje, Slavonija, Slovinski, kao što su zapravo Katelić i ostali pisi koje je također unio u taj popis ovih knjiga koje hrvatski narod, slovenski narod ima i koje on služi. U tom smislu je njegovo značenje doista veliko. On je onaj koji je zapravo otvorio vrata i prozore ove književnosti koju mi imamo od sve čitavih metoda, od Biblije i od svega onoga što je u svijestima ostalo i što se u knjigama, a posebice održavalo na cijelom hrvatskom prostoru. Jezik objedinjuje ljude. A onaj jezik koji je zajednički jest onaj kruh, sol i voda koji se pije zajednički za stolom. Da je Matija Petar Katančić shvatio, to je govorio, to je zapravo stvarno isticao svojim tekstovima. U tom smislu neka ovaj današnji znanstveni skup bude njemu na počast, kao što je i inače ovdje bilo nekoliko tih skupova koji su otkrivali značenje njegov u povijesti kulture hrvatske književnosti i hrvatskog naroda. Spomenut ću samo jednog svoga profesora, a to je profesor
Njegova disertacija je bila o Mati Petru Katračiću. O riječniku. Tada taj riječnik je bio u neku rukopisu. On je zapravo analizirao to i od toga kako nastao taj riječnik, nastao je na temelju istraživanja poezije, pjesama i slično. Ali isto tako i tekstova starije hrvatske književnosti. Da bi ih objasnio, on je počeo sastavljati riječi. I došao je u hrvatsko-latinskom dijelu, u hrvatsko-latinskom dijelu do riječi svemoć. Isto tako u tih 10 godina uzvištva počeo pisati i latinsko-hrvatski, ne samo hrvatsko-latinski, nego i latinsko-hrvatski, i došao također do riječi do slova pes. Dakle, to slovo pes za njega je bilo pogubno, te se ti riječnici do dana današnjega i nešto se istražili, ali se nisu zapravo istrali. Kad je umro i nakon puno vremena iz samostana u Budinu, došlo je u Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti 15 velikih svezaka njegovih djela. Ja sam kasnije pokušao na tih djela barem vidjeti način, ali očito negdje postoje, ali nisam ih našao. Ali ono što je izdano tiskom, to je naravno izašlo. Zahvaljujući velikim dijelom i Stanislavom Marijanoviću, koji je napravio jedan veliki lijep izbor iz Katračića i imao je nešto malo skromniji, ali Petar Katračić svojim tekstovima živje i danas među onima koji hoće čitati. Oni koji hoće čitati ulaze u dubinu povijesti, ali ulaze i u dubinu onoga što smo upravo u jeziku sačuvali i čime nas jezik zapravo na neki način oblikuje. Oblikuje kao one koje možemo pratiti, doumeti ono što je u jeziku postalo živo i od čega duh živi. Živi u jeziku. Posebice ako je taj jezik zapisan. Posebice oko toga ako taj jezik cijenimo i ako pokušamo ulaziti u ideje koje je neko davno napisao za nas, ne za sebe. U tom smislu Mata Petar Katračić i danas ovdje je suprugu među nama. Jer je ostavio ono djelo koje svojim značenjem prelazi i njegovo vrijeme života, ali isto tako i vrijeme njegovoga djelovanja. Književna riječ djeluje dugo godina nakon što je napisana, ako je napisana doista onako temeljito, sa osjećajem duha i vrijednosti riječi. Oni koji proučavaju jezik upravo u tom smislu jesu graditelji nekako bolje svijeta. Kad govorimo, ono što mislimo je sa drugima. I kad nas slušaju i kad nas manje slušaju, upravo u tom smislu je jezik, rad na jeziku jest ono što zapravo od običnog biološkog bića stvara čovjeka sa idejama, sa mislima i sa željom da bude povezan sa drugima. A što nam ne na takav način živimo ono što je bilo, ono što sada živimo i ono što će svega u jeziku ostati. Onoliko, koliko je bilo i koliko izdrži kritiku vremena. Mata Petar Katračić se u tom doista iskazao. U tom smislu smo se ovdje okupili oko njega da mu da odavno počast. Hvala vam na strpljivosti.
hvala akademiku Josipu Bratoviću na ovakvom naravnom predavanju. Umar ga ipak nije skršio ovo putovanje vlakom, ipak je izdržao na vešnim nogama održati predavanje. Sad ne znam, jeste čuli u zadnjim redovima što morate uzvučenje? Čula se sve? Dobro, da ćemo u buduće morati evo sad prije nego što da gradonačelnica uruči zahvalnicu akademiku Bratoviću, samo ćemo na brzinu proći kroz cjelokupni program. Znači, sutra imate predavanje akademika Stjepana Damjanovića, našeg dragog gosta, Katanićeva ikavice i standardizacije hrvatskog jezika. Zašto je profesor Damjanović bio najavljeniji profesor Filozofskog fakulteta u Zagrebu, dođete sutra, uvjerit ćete se zašto je bio najavljeniji profesor. Nakon toga 28. kolovoza u 18 sati imamo prezentaciju filoloških i povjesničarskih radionica koji će nam prezentirati dr. znanosti Stanko Antić, dr. znanosti Tanja Jelaš iz Državnog arhiva u Osijeku i doktorant Josip Parac s našeg instituta. Inače, ovi dani Matije Petra Katančića nastali su suradnje između grada Valpova i Hrvatskog instituta za povijest podružnice Slavonski Brod i potrebnog voditelja podružnice Stanka Antića koji će nam je održati to predavanje. Upravo taj jedan ugovor, sporazum između Hrvatskog instituta za povijest i grada Valpova je kamen temeljac da će Katančićevi dani imati budućnost, da ćemo mi s instituta osigurati visoku znanstvenu razinu svih događanja na ovoj kulturno-znanstvenoj manifestaciji, a ove buduće filološke radionice trebalo bi omogućiti to da Katančić postane tema ne samo diplomskih radova, nego doktorskih disertacija. Biće izabrane 10 najboljih studenta sa Zagrebačkog i Osječkog sveučilišta koji se bave filologijom, znači klasičnom filologijom ili povijesti ili srednjovjekovljem, koji će dolaziti na te radionice u Valpovo, prevoditi Katančićeve tekstove, savladavati metodologiju istraživanja i samim tim možda odabrati Katančića kao temu. Nakon toga, u četvrtak 29. kolovoza, sva su predavanja ovdje u Kapelici 18 sati, kolegica doktorica znanosti Janica Bilić će nam držati jedno zanimljivo predavanje o jednoj prigodnici. Svi znamo za ovu bistu našeg Perivojeva iz 1873. godine, a nešto više o toj bisti i pjesmi posvećene njoj upravo će nam reći kolegice iz odjela HAZO u Vinkovci Anica Bilić. Nakon toga u petak imamo jedno predstavljanje i predavanje Okrugli stol koji će voditi dr. znanosti Milan Rebanis i ravnateljica Zavičajnog muzeja Našice Silvija Lučenjak, a riječ je o zapisnicima Franjevačkog samostana u Našicama. Svi Katančićevi dani imat će obuhvaćeno u svakom tjednu Franjevačka baština Slavonije. Odabrali smo upravo Našice i zapisnik Franjevačkog samostana zato što su našički partijani dolazili u Valpovo. Prvi 100 godina Valpovačka župa je bila Franjevačka župa i upravo samostan u Našicama je bio ključan za tu Franjevačku župu, a u tim zapisnicima spominju se brojni franjevci i učitelji koji su djelovali u Valpovu. I na kraju imamo sajam knjiga u subotu 31. kolovoza prije podne od 9 do 14. Za sada imamo potvrđen dolazak Državnog arhiva u Osijeku, tu je ravnatelj, pozdravljam ravnatelja Državnog arhiva u Osijeku i zahvaljujemo između ostalo Draženu Bušanu, ravnatelju, na tome što će nam omogućiti da u srijedu vidite originalne diplome Valpovačkog vlastranstva pisane na jeziku koji će nas prezentirati dr. znanosti Tanja Jelaš, tako da u srijedu ako hoćete vidjeti originale koji inače ne možete vidjeti, koji se dobro štite u arhivu u Osijeku, neće biti samo prezentirani u digitalnom obliku, nego će biti prezentirani i u fizičkom obliku. Inače, dan Matije Petra Katančića neće se baviti samo neposredno Katančićem, nego cjelokupnim kontekstom vremena u kojem on djelovao i svim mogućim temama. Vidjeli smo da je to etnologija, numizmatika, arheologija, leksikografija, etnologija. Znači, nema tadašnja humanistička znanost je gotovo bila neprekidno predmet njegovih istraživanja i tu ćemo predstavljati zbornik naš slavonski reč šume kroz povijest koji se tiče dosta ima modernih točaka sa Valpovačkim vlastranstvom, ali i sa Beličićem. Evo, to bi bilo to što se tiče programa i sada bih zamolio našu gradonačelnicu
da akademiku Josipu Brataniću uruči zahvalnicu. Evo, na kraju da se ja obratim, dobro večer svima. Evo, ovom prilikom bi se samo zahvalila akademiku Josipu Brataniću na dolasku, na ovom prethodnom predavanju. Mi smo pripremili mali znak pažnje, nismo mogli zamisliti bolje predavača za otvaranje naših dana Macifeta Katančića i ovo je samo mali doprinos vašem dolasku i vašem trudu i ovom vašem prekrasnom predavanju. Hvala vam. Naravno, ako ima nekih pitanja, akademik je spreman odgovoriti na vaše pitanje, ako vas nešto dodatno zanima. Ali tu su drugi akademici i doktori znanosti, pa neko će znati odgovoriti. Dobro, hvala vam, pripremili smo mali domjenak tu sa strane. Hvala vam puno što ste došli na ovaj goći dan. U ovako velikom broju zaista se nismo, rekli su nam kao pa neko će vam sad doći u 18 sati na ovako slavini, ali evo, ukazali ste da grad Valpovo zaista cijeni naše domaće znanstvenike i našu kulturnu baštinu. Hvala vam.